E, ovo je komad mesa. Juneći buto 43 kg. Peći ću ga u peći ispod zemlje. Prvo ću mu skinut opnu i višak masnoći.
Nakon što sam ga očistio, postavio na šipku, napravit ću par rupa kako bi ga bolje nasolio. Nakon što sam ga dobro nasolio, postavit ću preko njega jednu teleću maramcu da ga podmazuje tokom pečenja. Pa ću ga umotati u papir za pečenje. Nakon papira za pečenje umotat ću ga u foliju. Žar je spreman, peć se ugrijala, vrijeme postavimo buti da se peče. Treba mi tvoja pomoć da ovo spustimo. Ostavi nam kameru tu pa da je ubacimo.
Ovako ćemo ga ostaviti da se peče do sutra ujutro. Baš da provjerim koliko je sati. Evo na sljedeće jutro, vrijeme je da izvadimo but. Sad ćemo provjeriti koliko je sati. Ukupno vrijeme pečenja preko 12 sati.